Zvijezdana prašina, kometi, planeti udaljeni svjetlosnim godinama, sve te tajne krije naš svemir. Ali će uskoro svemirsko prostranstvo dobiti jedno pojačanje, i to hrvatsko. Uskoro će biti lansiran prvi hrvatski satelit imena CroCube. Vjerujem da sa satelitom možemo zamisliti ono bijeli tanjur što imamo na balkonu i svašta nešto, ali radi se zapravo o jednom svemirskom tijelu, dakle jednoj tehnologiji koju izbacujemo u orbitu. Tako će se u orbiti naći kockica težine 1 kilograma. Trenutno se nalazi u Americi, gdje strpljivo čeka službeni datum lansiranja. CroCube u svemiru će koristiti najnovije tehnologije. Isto tako, tu je i taj tehnološki eksperiment, Astrotron 1000. Dakle, on ima svoj jedan prozorček kroz koji njemu ulazi svjetlost i on će raditi u biti očitanje nekakvog svjetla i šumova. Velika je ovo stvar za Hrvatsku, a Danijela kaže kako bi sakupljeni podaci jednog dana mogli poslužiti baš svima. I mi se nadamo da svi ti podaci će služiti apsolutno svima, dakle bilo to fotografije ili nekakvo zdravstveno stanje satelita i nešto drugo, da analiziramo, da studenti pišu radove i tako dalje. Znači to je jedna inspiracija, to je naš prvi iskorak u svemirsko doba. Mi smo broj 1 u nacionalnom registru od našeg HAKOM-a, što je naše nadležno tijelo. Registrirani pod broj 1, to će biti prvi satelit stvarno koji se tu sklapao, tu radio i odletit će u svemir. Osim što će prikupljati podatke, u svemir će vratiti i dio povijesti. Jedan privatan kolekcionar rekao je da ima dio Hraščinskog meteorita. I to je zapravo prvi onako lijepo opisani meteorit koji je pao baš na tlo Hrvatske. I on nam je iz svoje privatne kolekcije odrezao 1 milimetar tog, baš malecko zrno tog meteorita. Danijela je iz Slovačke došla u Hrvatsku prije 13 godina. Svoju ljubav prema svemiru pretočila je u projekt koji će Hrvatsku lansirati u budućnost. Kada je prvi put stigla u Hrvatsku, nije niti sanjala da bi jednog dana mogla ući u povijest. Došla sam kao onaj standardni slovački turist, more, ljeto, sunca i nekako sam si rekla da tu bih htjela živjeti. I nakon faksa sam se doselila sa 2 kofera i to je bilo to. Ali općenito sviđa mi se kako su ljudi malo otvoreni i vedri i općenito malo je možda laganiji ritam života i to mi se najviše sviđa što ljudi su nekako topliji. Tijekom godina sakupila je zavidnu zbirku predmeta koji su inspirirani svemirom. Ovdje se može naći sve. Od potpisa najpoznatijih svjetskih astronauta do dijelića meteorita. Kaže kako nismo niti svjesni što svemir nudi. Svemir je i prošlost i budućnost i sve što čovječanstvo treba za svoje daljnje postojanje i mislim da je svemir fantastično okruženje i nešto što nas može svaki dan nadahnuti i dati nam nekakav razlog da razmišljamo što želimo uopće od života. Jedan korak u budućnost napravit će i Hrvatska kada lansira svoj prvi satelit. A ova pametna kockica naš planet mogla bi motriti već krajem ove godine.